18 sati i 50 minuta, pratite Dnevnik RTV-a, iz njega izdvajamo. Remis s Italijom, uspjeh hrvatske reprezentacije, idemo na Španjolce u borbu za četvrtfinale. Odzvonilo naplati, opomene o vašem trošku mogle bi postati prošlost, nema više zarade na siromašnima. Staro željezo, sa terminala Brajdica na putu povijest odlaze dvije stare dizalice. Dan Svetoga Vida, tradicionalno obilježavanje bacanjem vijenaca u more, unikatima se priključili i obrtnici. Toplinski udar, za vikend temperature i preko 30 stupnjeva, ne izlazite ako ne morate. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Riječani su bod hrvatskih nogometaša u utakmici sa Italijom proslavili kao da je pobjeda. Navijačka pjesma i veselje čuli su se u svakom dijelu grada. Najvatrenije i najbučnije bilo je na gatu Karoline Riječke. Bili su vatreni na rubu poraza i ispadanja. Remi protiv sjajne talijanske reprezentacije razveselio je sve navijače i pokrenuo pravu feštu koja je trajala do dugo noć. Bježite ljudi, dok još ne i nada, jer ovdje igra Hrvatska! Trebali smo igrat puno bolje, ali ovo je bilo dosta dobro i mislim da ako Italija izgubi u sljedeću utakmici, mi se možemo dokazati. Zadovoljan sam s pobjedom Hrvatska sa izjednačenim rezultatom. Ono, bilo bi bolje da je pobjeda, ali i ovo je dobro, zadovoljavajuće. Dobit ćemo Španjolce, 2-0. Bilo, odlično, super, super je bilo. Hoćemo, hoćemo, sigurno. Utakmica je bila dobra na izgled, ali koliko su pokazivale statistike i nije baš nešto, ali sve u svemu, Hrvatska, volimo te, idemo dalje. Trebala je pobjedi Hrvatska. Više sreće, drugi put pobjeda 100%. Riječke ulice i trgovi, terase ugostiteljskih objekata bile su pune tisuća navijača u kockastom. Pjesma i veselje na svakom koraku. Nikome se nije išlo kući. Slavio se veliki uspjeh vatrenih. Italijani su bili u prvom poluvremenu malo bolji, ali ne znatno. Dok u drugom smo im pokazali našu klasu. Utakmica je bila dosta kvalitetna. Mogli smo i bolje, ali smo dobro prošli. I nadamo se da ćemo dobiti Španjolski i da ćemo proći dalje. Ajmo Hrvatska! Pred ovo je bilo, tresli smo se do 72. ali Marjuhić je sve riješio, nema labavo, nema labavo. Sve super, sve super. X je izvučen, to je najvažnije. Za dobru atmosferu riječkih navijača pobrinula se grupa Aurora, koja je poznatim navijačkim pjesmama podizala atmosferu do usijanja. Nije moglo proći i bez nezaobilaznih baklji. Super, sve pet, mi zadovoljni. Prvo polovreme njihovo, ali drugo je bilo naše. To je to, to je to. Idemo dalje, Španjolce, tu ćemo 100%. Najbolji smo, najbolji. Idemo do kraja. Po pobjedu, po pobjedu. Španjolci padaju, Španjolci padaju. Ovo je samo uvertira, uvertira za ono što slijedi. A slijedi pobjeda protiv Španjolaca. Pobjeda protiv Španjolaca. 2-1. A dok se feštalo i pjevalo i sve glasa u mislima navijača, bilo je samo jedno. Naći se na istom mjestu u ponedjeljak. Tog dana u 20 sati i 45 minuta hrvatski nogometaši protiv Španjolaca kreću po toliko željeno četvrtfinale Eura. A uspiju u tome, radosti navijača neće biti kraja. A uživo iz Poznanja i danas je sa nama Davor Jurkotić. Davore, dobar ti dan. Lijep pozdrav tebi i svim našim gledateljima. Ajmo jedan kratak osvrt na jučerašnju utakmicu. Jučer kao da su igrale dvije različite ekipe, u prvom poluvremenu ona rezervna, u drugom prva 11-orka. Kakav je tvoj komentar? Pa, kada je čovjek na stadionu, to vidi nekako drugačije. Moj komentar na to vrlo kratak je da je utakmica završila pošteno, znači nerešenim rezultatom. Mi smo bili bolji drugo poluvreme, oni prvo poluvreme, spasio nas je u jednom trenutku pretekao sa, da ne bi to izgledalo i puno gore, ali eto, mislim, kupa nije loša. A evo, ponovo je bilo i baklji na terenu, Talijani najavljuju čak i tužbu UEFA zbog zvižduka naših navijača za vrijeme njihove himne. Piše se u medijima da su hrvatski navijači zapalili zastavu Europske unije. Zašto imamo toliku potrebu sramotiti se? Stalno moramo pričati o tome, ali eto.
Pa ono, onda sad ja nažalost nema odgovoriti, jer ja sam vidio da su letile baklje, to negdje i tamo gdje smo, gdje naša ekipa stala, gdje smo mi gledali utakmicu, to su pojedinci, njih dvoje, troje, oni bace baklje, sad hoće li odgovarat, neće, to ćemo vidjeti, ali ovo drugo nisam vidio, ovo paljenje europske zastave, zvižduci na himnu, pa čujte. Utakmica, navija se sad, jel su to zvižduci na himnu ili nekakvi drugi, ne znam. Da, a kakva je, evo, ukratko još za kraj, kakva je atmosfera i što očekivate u ogledu sa Španjolskom, idemo li u četvrt finale? Pa, ovo što se tiče atmosfere, jučer nakon utakmice bila na glavnom trgu Velika Pešta, bilo jako puno naših navijača, većina tih navijača danas je lagano krenula prema Hrvatskoj, neki su išli preko Berlina, neki su išli prema jugu Poljske, pa na Češku i onda prema Hrvatskoj. Ona jedna manjina odlazi u Gdańsk, ima jako puno ulaznica za Gdańsk, čak su ulaznice i dijele, jer se ne očekuje puno naših navijača. Da, eto, mi ćemo sutra putem većine, znači mi se sutra isto lagano vraćamo u Hrvatsku. Dobro, hvala ti Davore, tebi želimo sretan put, a našoj reprezentaciji držimo fige da svlada Španjolsku i malo navijamo za Irce, ako ništa drugo da bar izjednače sa Talijanima. Hvala ti Davore. Slažem se. Lijep pozdrav. Evo mi nastavljamo sa Dnevnikom, uživo iz Poznanja javio nam se Davor Jurkotić. Pljačkanju građana naplatom opomena izgleda da je odzvonilo. Čini se kako su odgovorni konačno shvatili kako se ne može zarađivati na građanima koji ne izbjegavaju plaćanje računa iz hira, već zato jer im mirovine i plaće kasne, i to mjesecima. Građani su jednoglasni, naknade za neplaćene račune treba ukinuti. Mislim, to su stvari koje stvarno ne trebamo plaćati i nismo dužni. A što oni šalju opomene, ima drugi način na koji mogu opomenuti ljude. Mislim da je to dobra ideja. Mislim da bi trebalo još dosta toga ukinuti, ne samo te opomene. Pa da, pa trebalo bi, jer ovo je stvarno, svuda vas udaraju po džepu. Pa to je po meni sasvim u redu, jer mislim da se već nas je onako dosta kradu, ono, mislim, i muzu sa svime i svačime, ovim porezima, ovim onim, mislim, tako da je to po meni sasvim u redu. Računi ne biraju datum dospijeća, za razliku od plaća i mirovina, koje često niti ne dolaze. Pa nije u redu, sigurno. Znate zašto? Opomene za plaćanje računa. Ja recimo da vam bude isto da kažem. 5 dana zakasnije, inače redovno plaća, bilo ristan, bilo sve. 5 dana odmah 2-3 kune tamo, ali nije pošteno. A prvo, niko mene nije pitao, ja dobijam mirovinu 10. A sve račune treba podmiriti nekad do 28. Nekad do 20. Mi smo to tražili i prije, međutim, sad je zbog vjerojatno Evropske unije i zbog toga što moraju biti po istim pravilnicima tretirani i trgovci u Hrvatskoj i Europskoj uniji, donesen taj prijedlog zakona koji će biti sigurno dobar za potrošača, zato što se traži od trgovca da potrošaču mora dostaviti obavezno opomenu i ne smiju naplatiti. A datum početka primjene ovog zakona još je upitan. Tu opet se susrećamo s onim problemima koji su bili prije vezano za Ministarstvo gospodarstva. Nama su dostavili taj prijedlog zakona 12. ovog mjeseca, a tražili su da do 11. ovog mjeseca damo svoje mišljenje na taj prijedlog. Treba prihvatiti prijedlog zakona, iako ga mijenja jako puno odredbi unutra, zbog toga da ne bi nas krivili što će potrošači ostati zakinuti za takvu odredbu koja je dobra za potrošače. Iz Hrvatske udruge banaka nema službenog priopćenja dok zakon ne stupi na snagu, a jedan od najvećih hrvatskih teleoperatera se oglasio pisanim priopćenjem. VIPnet nema službenih informacija vezanih uz najave eventualnog ukidanja naplaćivanja slanja opomena, stoga iste nismo u mogućnosti komentirati. Ministarstvo gospodarstva izmjenom zakona o zaštiti potrošača uštedit će potrošačima poveće iznose i zato se nadamo kako će se novi zakon što prije i početi primjenjivati. Dvije stare dizalice na terminalu Brajdica, koje su svoj radni vijek odradile od 80. godina do novijega doba, ovih dana su na putu u staro željezo. Posao rastavljanja i odvožnje dijelova dizalica obavlja Metisa, zbog lošeg vremena sve traje već 28 dana. Nimalo lak posao na 40 metara visine sad je u završnoj fazi. Danas se skinula mačka grane, danas će se skinuti rep grane i drugi tjedan ide i ostatak dole i to je to.
Same operacije se vrše u dvije faze. Jedna je ova, ajmo reći, gore, gdje poduzeće Bimont za nas, za Metis, skida segmente dizalice i spušta ih na tlo. Kasnije mi kasiramo, pripremamo gabarite pogodne za transport, odvozimo ih na neku drugu lokaciju. Ali prije toga sve treba biti u točnim gabaritima. Dizalica se reže u određene sekcije, određenih dimenzija, veličina gabarita. Mi to na tlu režemo u manje komade koje krcamo u naše kamione, koje prevozi se na pogon na Kukuljanovu, gdje stroj dorađuje, odnosno usitnjava otpad po određenim strukturama i šaljemo dalje našim kupcima u ljevaonice, željezare i na kraju krajeva nastane novi proizvod. Dizalice datiraju iz 70. i 80. ali već 10 godina ne obavljaju nikakvu funkciju. Metis je te dizalice kupio i eto, sad ćemo ih razgraditi i sljedeće godine ćemo voziti neki auto na njih. Danas je obavljen najdelikatniji dio posla. Skidala se je mačka same dizalice, znači za laike bi rekao to ono što putuje po grani, ukrcava, iskrcava kontejnere sa broda delikatno, zato što je ona slobodna i ljudi koji su rezali gore su praktički rezali granu na kojoj sjede. Ali sigurnosni uvjeti su na visokoj razini. Postoji puno radova na visini, puno rezanja materijala koji uključuju visoke temperature, tako da su zahtjevi što se tiče toga jako veliki. Još 15 dana i ovaj će prostor potpuno drugačije izgledati, a to je odluka koncesionara i vlade, odnosno europski preduvjet za ulazak u Uniju. Jedan od zahtjeva Europske unije je takozvani BIP station, Border Inspection Point, znači to je jedna stanica na kojoj se vrše pregledi robe koja dolazi u Hrvatsku ili ide u izvoz, a vezano za fitosanitarne uvjete i sve one regulative koje se u tom području trebaju preći. Čim dizalice odu, kreće se u radove, a Border Inspection Point bi idućeg srpnja trebao biti spreman za Europsku uniju. A dodajmo ovome kako sutra od 9 do 16 sati na Korzu Metis organizira pravi urbani ekospektakl. Metis Freerun Show na poligonu od otpada zapravo želi ukazati na sve veći problem otpada u okolišu kojeg više ne možemo ignorirati. Stoga vas i mi pozivamo na ovu hvalevrijednu akciju na kojoj zasigurno zabave neće nedostajati. A tradicionalno je obilježen blagdan Svetoga Vida, ujedno i zaštitnika grada Rijeke. I ove godine uz molitvu i polaganje vijenaca u more na simboličan način odana čast svim poginulima na moru. Još jednom se uz bacanje vijenaca u Riječkom zaljevu obilježio Dan grada. Danas u ime našeg zaštitnika Svetog Vida molimo za sve one koji su stradali na moru, bilo da su pomorci, bilo da su putnici. Živimo na moru, uz more, za more, od mora i jednostavno je ovo ponavljanje još jednom jedno stvaranje lijepe tradicije s kojim ćemo dakako i nastaviti. Onu poruku koju promiče i koja se promiče za blagdan Svetog Vida, to je jedna vjera u bolju sutrašnjost, jedan nada i optimizam koja je naprosto nakon ovih loših kriznih vremena naprosto mora doći. Čestitke svim građanima upućene su i od strane županije. U ime Primorsko-goranske županije bih htio svim građanima Rijeke, koji je naš glavni grad naše županije, čestitati dan Svetog Vida, dan njihovog zaštitnika. I kao što i sami vidite, jednom godišnje se polaže vijenac. Inače to činimo i na kopnu, naravno na spomenicima, ali evo je ovo jedna lijepa gesta kako bismo se sjetili svih onih koji su umrli na moru, bilo kao putnici, bilo kao pomorci. A kada smo kod pomoraca, velečasni Lučić je njima i njihovim obiteljima uputio posebnu poruku. Bog nek blagoslovi i njih koji preko pomorstva zarađuju svoj kruh. I u ovim uvjetima kada je danas to sve teže i takav je tempo, da se na čovjeka manje gleda, više se gleda na objekt i profit, mi moramo kao kršćani naglasiti da je čovjek važan. I mi se pridružujemo toj misli vodilji i dragi Riječani, sretan vam Dan grada. Na popularnom okupljalištu Riječana, mostu ispred Konta, u obilježavanje Dana Svetoga Vida uključili su se i obrtnici s šarolikom ponudom cvijeća te unikatnih ukrasa i suvenira sa primorskim motivima. Ni prava ljetna vrućina nije spriječila ljubitelje cvijeća da dođu do Konta kako bi uživali u pogledu na veliki izbor raznobojnih cvjetnih sadnica kojima mogu ukrasiti okućnice. To je cvijeće vinka koje dobro podnosi sunce i zadovoljna sam s njim. Ok su cijene, po meni ne bi trebale biti
ni skuplje, ni jeftinije. Kako jer volim cvijeće, sadim i uživam u tome kad lijepo cvjeta i napreduje. Ponuda je dobra i dobra je kvaliteta. Trgovci su ponudu sadnica prilagodili svim ukusima i platežnim mogućnostima građana. Pa traže ljetnice, duplo begonijo i tako vinko, vodeniko otporno na sunce, to najviše traže. Pa nije baš najbolji odaziv, prošli sajam je bio bolje, nema, ljudi kažu da nije obaviješteno, ono, nije kak smo očekivali. Osim ponude cvijeća, različitih pletenih košara i domaćih mesnih proizvoda, naišli smo i na jedan zanimljiv obrt, izradu suvenira sa autohtonim primorskim motivima. Recimo, ovi proizvodi razlikuje tomu što je to naš primorski kamen, recimo tri vrsta primorskog kamena, pa čak i morski, jedan dio riječnog kamena. I tako došao sam na ideju, pošto ja živim tu u Primorju, sve je od kamena, kameni zidovi, tako sam se odlučio raditi te kamene vaze. Velika očekivanja nisu imali, veseli zanimanje Riječana za tu vrstu obrta. Solidan interes. Ljude zanima, kupuje se ne baš previše, ali uzimaju ljudi. Ukoliko još niste, svoje cvijeće i ostale ponuđene proizvode još uvijek možete nabaviti tijekom vikenda. Zašto jesti ribu, posebno onu našu, građanima Rijeke, još jednom se ukazalo kroz kampanju Riba Hrvatske jedi što vrijedi. Unatoč mediteranskom podneblju te čistoći i kvaliteti mora, kao i slatkovodnih voda sa potrošnjom od oko 9 kg ribe po stanovniku, Hrvati se nalaze na dnu europske ljestvice. Stoga su na trgu 128. brigade vrhunski kuhari pripremali ribe delicije. U izobilju ponude od srdelice, inčuna, brancino, radaš, kampi pa do brudeta i fiš paprikaša mirisi su se širili riječkim korzom, a građani uživali. Sve u slopu promotivne akcije Ministarstva poljoprivrede, gospodarske i obrtničke komore. Cilj akcije da se poveća sama potrošnja proizvoda ribarstva koja je kod nas jako niska, to je oko 8,5 kila što je za jednu mediteransku zemlju zaista nisko. No međutim, i cilj je u stvari ukazati na vrijednosti koje ima hrvatski proizvod ribarstva, hrvatske ribe školjke u odnosu na proizvode koji se u Republiku Hrvatsku uvoze. Odnosno, stvoriti brend Riba Hrvatske koji će se dodjeljivati proizvođačima, ribarima, uzgajivačima, a kupcu ujedno jamčiti sigurnost i kvalitetu hrvatskih proizvoda. Pa nacrt pravilnika je gotov i ja vjerujem da ćemo od ljeta ili tamo od jeseni započeti sa dodjelom tog znaka. Unatoč slaboj statistici o potrošnji, važnost prehrane ribom Riječanima nije nepoznata. Omega 3, 6, 9, ne znam sad koja je u ovoj ribi, ali ima omega bar. Da. Možda dovoljno ne razmišljaju o ribi, ali svako bi trebali jesti. Na jedan fiš i izostan je. Znao sam je dobar čim sam vidio kuhara. Volu Hrvati ribu, ali riba za Hrvate puno skupa. Skupa je za penzionere još više i za radnika, kamoli za penzionere. Dobra je riba. A da je uistinu dobra, reći će i naši kuhari. Pa moram reći da u Splitu kad smo bili je bio veći interes za ovo jelo nego što je u Rijeci. Znači da više Slavonaca je možda bilo dolje i ljudi koji poznaju fiš paprikaš koji je ljuto. A ovdje ovi koji su probali vraćaju se, reći da su zbilja uživali. Malo teže se odlučuju jer ono kad ne kažete da je pikantno onda malo bi ne bi, ali odvažniji se obavezno vrate, kažu hvala, bilo je odlično. Vruć roštilj, jako vruć roštilj, svježa riba da je po mogućnosti i samo sol, iako po želji maslinovo ulje i češnjak i malo limuna. Nebrojeni su recepti pripreme, a o kvaliteti ribe mogu se napisati stranice i stranice, stoga je na svakome da odabere ribu koja mu odgovara i time doprinese svome zdravlju. A za vikend nas očekuje prvi ovogodišnji toplotni udar. Nerijetko sa temperaturom i preko 30 stupnjeva Celzijevih. Ne izlazite ako baš ne morate, izbjegavajte najjače sunce u periodu od 10 do 16 i naravno pijte puno tekućine. Slijedi još vremenska prognoza. U Umagu sunčano i toplo, temperatura 23 do najviše 29 stupnjeva. Sunčano će biti i u Puli, jutarnja temperatura do 22, tijekom dana do 30 stupnjeva.
i u Pazinu sunčano, temperatura 21 do 28. U Krku sunčano i vruće, temperatura od jutarnjih 25 pa do visokih 32 stupnja. I u Senju sunčano i vruće sa temperaturom od 24 do 30 stupnjeva. Osvježenje možete pronaći u Delnicama, umjerena na oblaka uz temperaturu do najviše 23 stupnja. U Rijeci također sunčano i vruće sa najvišom temperaturom do 32 stupnja. U nastavku vikenda i početkom idućeg tjedna i dalje sunčano i vruće. Biometeorološke prilike izrazito nepovoljne radi naglog porasta temperature, a visok će biti i štetan UV indeks. Savjetujemo izbjegavajte boravak na suncu od 10 do 16 sati. Hvala na pozornosti, ovime završavamo Dnevnik RTV-a, no svakako ostanite uz naš program. S novim vijestima vidimo se u 22 sata. Doviđenja!